dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi sportaši. Jako mi je drago da smo se okupili u normalnim okolnostima na ovome svetom mjestu hrvatskog sporta, da je s nama naša predsjednica našeg saborskog odbora za sport i mlade, naš glavni čovjek u ministarstvu za sport, Dragan Primorac. Kako su prošli vaši prethodnici, djevojke i mladići koji su sjedili tu na ovim mjestima na kojima vi danas sjedite, oni su svi kasnije osvajali svjetska, olimpijska i europska odličja, znači da taj kontinuitet postoji i u tom smislu računamo na vas. Nemojte misliti, ovo je početak. Računamo na vas da će to ići i dalje. Odraženo o simbolu hrvatskog sporta, ali ne samo sporta, o čovjeku čiji je pristup sportu i ljudima i društvu obilježio zapravo našu povijest sporta. Gledajte, dobro nam došli i veselimo se vašim sportskim rezultatima. Velika čast, nadam se da ću nastaviti ovako. I u veličanstvenoj disciplini, u sedmoboju, uz pet osobnih rekorda, osvojila je zlatno odličje. Jana je slavila je na Europskom festivalu mladih u skoku u Vis. Na kraju su u borbi za treće mjesto slavili Portugal i vratili se kući s broncom. Olimpijskom odboru na ovako prestižnoj nagradi sigurno je vjetar u leđa i velik poticaj za dani rad i evo, nadamo se da ćemo nastaviti s ovakvim rezultatima i u svjetskoj konkurenciji. Pozdravila sve prisutne mlade sportaše. Dražen bi bio sretan kad bi vidi toliko mladih sportaša ide na krenu. Meni su se možda neki smijali kad su dobivali te nagrade. Uvijek sam prepoznala da će odletiti daleko, daleko. I to se dogodilo predsjedniče. Zato ova nagrada. Dražen je sretan jer su svi sretni oko njega. Njegova poruka od mene kao majke je samo rad, rad. Hvala. To je Draženova poruka. Nadam se da svi tako razmišljaju. Evo, ove godine za par dana je 20 godina da je Dražen ušao u kuću slavnih. Tom prigodom smo se potrudili za omaž Draženu da dobije svoju voštanu figuru koja je postavljena u muzej, tako da je to za mene nešto veličanstveno. Ja ne mogu dugo stajati tamo, ali Dražen je tu s nama. Evo, hvala lijepa još svima što ste stigli, odvojili svoje vrijeme. Mislim da Dražen to zaslužuje. Ali evo, nešto što je dodatno i što je lijepo. Hvala vam. Mogli bi čak oni sjesti ovaj predvijed. Znaš. E, cuje!